o jednom krevet koji je živio u djetetovoj spavaćoj sobi u staroj drvenoj kućici. Taj krevet volio je raditi ono što svi kreveti najviše vole. Volio je pomagati dječici da se udobno smjeste, pokriju i spavaju cijelu noć. Posebno je volio biti topao i suh, tako da dječica mogu biti na toplom i suhom cijelu noć. Ali kasno jednog poslijepodneva naišla je oluja s oblacima teškim od kiše koja je počela padati na krov kuće. Kiša je padala i padala i padala. Kišilo je cijelu noć, sljedeći dan i zatim ponovno cijelu noć. Krov na staroj drvenoj kućici počeo je prokišnjavati. Počeo je toliko prokišnjavati da je voda kapala. Na suhi i topli krevet. Krov se jako zabrinuo. Moj posao je štititi kuću, povikao je. Kako mogu dobro obavljati svoj posao da kuća bude suha, kad posvuda imam rupe? Na stablu pokraj kuće živjela je mudra sova, koja je čula kako krov zove u pomoć. Sova je bila jako mudra i zato je točno znala što treba učiniti. Brzo je svojim kljunom prikupila oraščiće i začepila sve rupe u krovu. Zahvaljujući mudroj sovi, krov je prestao prokišnjavati. Kiša više nije kapala na dječji krevetić. Od tada je krevet bio topao i suh, a dijete je spavalo po cijele noći, sanjajući lijepe snove o pticama, pčelicama, leptirima i stablima. I naravno, o sovama i o raščićima. Pao miš u lonac i priči dođe konac. Dobro večer, jutro, dan. Ili dobar san. Ja se.